Isus, odnosno Isa alejhiselam, u Bibliji i Kur'anu. Biblijski citati koji potvrđuju kur'ansku verziju da Isus nije Bog. Ja sam od sebe ne mogu ništa učiniti. Kako čujem, sudim. I moj sud je pravedan, jer ne tražim svoju volju, nego volju onoga koji me poslao. Ako ja svjedočim sam za sebe, moje svjedočanstvo nije vjerodostojno. Ivan 5/30 i 31. Jer ne govorim sam od sebe, nego Otac koji me poslao. On mi je dao zapovijesti šta bih trebao da govorim i šta bih trebao da propovijedam. Ivan 12/29. Što se tiče onog dana i časa, kad nastupi sudnji dan, o tome niko ništa ne zna, ni anđeli na nebu, ni sin, već jedino Otac. Marko 13/32. Umjesto toga vi želite da ubijete mene, koji sam vam objavio istinu koju sam čuo od Boga. Ivan 8/40. Isus reče Mariji Magdaleni: nemoj me duže držati, jer još nisam uzišao k Otcu, nego idi braći mojoj i reci im: ulazim svom Otcu i vašem Otcu, svom Bogu i vašem Bogu. Ivan 20/17. A ovo je vječni život, spoznati tebe, jedinog pravog Boga, i onoga koga si poslao, Isusa Krista. Ivan 17/3. Zaista, zaista vam kažem, nije sluga veći od svog gospodara, niti je poslanik veći od onoga koji ga šalje. Ivan 13/6. Jer je moj Otac veći od mene. Ivan 14/28. Izraelčani, čujte ove riječi. Bog je pred vama potvrdio Isusa Nazarečanina moćnim djelima i čudesnim znacima koje, kao što i sami znate, Bog učini po njemu među vama. Djela apostolska 2. Tada mu padoh do nogu da mu se poklonim, a on mi reče: ne, ja sam sluga kao i ti i tvoja braća koja čuvaju Isusovo svjedočanstvo. Bogu se pokloni. Otkrovenje 19/10. Kur'ansko kazivanje o Isusu, odnosno Isau alejhiselam, i njegovoj majci Mariji, odnosno Merijemi. Kur'an, prijevod značenja ajeta 42-64 u suri Alu Imran. I kad meleci rekoše: o Merijema, tebe je Allah odabrao i čistom stvorio i boljom od svih žena na svijetu učinio. O Merijema, budi poslušna svom gospodaru i licem na tle padaj, i sa onima koji molitvu obavljaju i ti obavljaj. To su nepoznate vijesti koje ti objavljujemo. Ti nisi bio među njima,
kad su pera svoja od trske pobacali da bi vidjeli koji će se od njih o Merjemi brinuti. I ti nisi bio među njima kad su se prepirali. A kad meleci rekoše: O Merjema, Allah ti javlja radosnu vijest, od njega riječ. Ime će mu biti Mesih, Isa, sin Merjemin, bit će viđen i na ovom i na onom svijetu i jedan od Allahu bliskih. On će govoriti ljudima još u kolijevci, a i kao odrastao, i bit će čestit. Ona reče: Gospodaru moj, kako ću imati dijete kad me ni jedan muškarac nije dodirnuo? Eto tako, reče on, Allah stvara šta on hoće. Kad nešto odluči, on samo zato kaže budi i ono bude. I poučit će ga pismu i mudrosti, i Tevratu i Inđilu, i poslati kao poslanika sinovima Israilovim. Donosim vam dokaz od gospodara vašeg. Napravit ću vam od ilovače nešto poput ptice i puhnuću u nju i bit će voljom Allahovom prava ptica. I izliječit ću slijepog od rođenja i gubavog i oživljavat ću mrtve voljom Allahovom i kazivat ću vam šta jedete i šta u domovima svojim gomilate. To će uistinu biti dokaz za vas ako pravi vjernici budete. I da potvrdim istinitost Tevrata, objavljenog prije mene, i da vam dozvolim nešto što vam je bilo zabranjeno. I donosim vam dokaz od gospodara vašeg. Zato se Allaha bojte i mene slušajte. Allah je doista i moj i vaš gospodar, pa se njemu klanjajte. To je pravi put. A kad se Isa uvjerio da oni neće da vjeruju, uzviknuo je: Koji će biti pomagači moji na Allahovom putu? Mi, rekoše učenici, mi ćemo biti pomagači Allahove vjere, a ti budi svjedok da smo mi poslušni njemu. Gospodaru naš, mi u ono što ti objavljuješ vjerujemo i mi poslanika slijedimo, zato naš upiši među vjernike. I nevjernici počeše smišljati spletke, ali ih je Allah otklonio, jer on to zna najbolje. I kad Allah reče: O Isa, dušu ću ti uzeti i k sebi te uzdignuti, i spasit ću te od nevjernika i učinit ću da tvoji sljedbenici budu iznad nevjernika sve do smaka svijeta. Meni ćete se poslije svi vratiti i ja ću vam o onome u čemu se niste slagali presuditi. One koji ne budu vjerovali, na strašne muke ću udariti i na ovom i na onom svijetu, i niko im neće moći pomoći. A onima koji budu vjerovali i dobra djela činili, on će njima punu nagradu dati. Allah ne voli nasilnike. Ovo što ti kazujemo jesu ajeti i Kur'an mudri. Isaov slučaj je kod Allaha isti kao i slučaj Ademov. Od zemlje ga je stvorio, a zatim rekao budi, i on bi. Istina je od gospodara tvog, zato ne sumnjaj. A onima koji se s tobom budu o njemu raspravljali, pošto si već pravu istinu saznao, ti reci: Dođite, pozvat ćemo sinove naše i sinove vaše
i žene naše i žene vaše, a doći ćemo i mi, pa ćemo se usrdno pomoliti i Allahovo prokletstvo na one koji neistinu govore prizvati. To je zaista kazivanje i nema Boga osim Allaha, a Allah je doista silan i mudar. A ako oni glave okrenu, pa Allah sigurno dobro zna smutljivce. Reci, o sljedbenici knjige, dođite da se okupimo oko jedne riječi i nama i vama zajedničke. Da se nikome osim Allahu ne klanjamo, da nikoga njemu ravnim ne smatramo i da jedni druge, pored Allaha, za bogove ne uzimamo. Pa ako oni ne pristanu, vi recite, budite svjedoci da smo mi muslimani. Kur'an, prijevod značenja ajeta 79 i 80 u suri Alu Imran. Nezamislivo je da čovjek kome Allah da knjigu i znanje i vjerovjesništvo poslije kaže ljudima, klanjajte se meni, a ne Allahu, nego budite Božiji, jer vi knjigu znate i nju proučavate. On vam neće narediti da meleke i vjerovjesnike bogovima smatrate. Zar da vam naredi da budete nevjernici nakon što ste postali muslimani?